Poštovani gledatelji i čitatelji Jutarnjeg lista, dobrodošli na našu prvu veliku predizbornu debatu. U goste smo danas pozvali predstavnike najjačih političkih opcija u Hrvatskoj, tako da su danas s nama Nikola Mažar iz HDZ-a. Dobrodošli. Dobro jutro vama, gledateljima i čitateljima. Siniša Hajdaš-Dončić iz SDP-a. Dobar dan svima. Gordan Bosanac iz Možemo. Dobar dan svima. Nino Raspudić iz Mosta. Dobar dan. I Mario Radić iz Domovinskog pokreta. Dobar dan. Evo, Hajdaš-Dončić, za početak vama prvo pitanje. Imali smo uzbudljivih 5 dana. Milanović je najavio svoju kandidaturu za premijera, da će biti prvi na listi, pa je Ustavni sud rekao što je rekao. Ko je zapravo vaš premijerski kandidat? ZM, silueta s Pantovčaka ili predsjednik Republike? Ili Zoro. Dakle, kandidat se naš zna. Ne trebamo to više pretjerano komunicirati i komentirati. Ljudi znaju ko je dakle kandidat SDP-ove koalicije i rekao sam kao stranka koja definitivno uvijek poštuje Ustav Republike Hrvatske, SDP će to ispoštovati u kampanji. Dobro, ali evo za naše čitatelje, možda i gledatelje, iako čisto sumnjam, ali možda neko i ne zna ko je vaš premijerski kandidat. Mislim da oni koji trebaju znati, znaju. Dakle, je li Zoran Milanović vaš premijerski? Pa oni koji trebaju znati, znaju ko je naš premijerski kandidat. Dakle, a većina ljudi koja čak i površno prati politiku, a gledate to i sa onim lajkovima, gledate to sa otvaranjem različitih stranica, mislim da su svi u Hrvatskoj upućeni u to. Uh-huh. Dobro, kako je uopće nastala ta ideja da Milanović kaže u petak ono što je rekao? Je li to bilo nešto, neka rasprava na stranačkim tijelima, dakle, ili u vašoj klijeti u Zagorju, koliko je ljudi to znalo? U klijeti u Zagorju nije bila rasprava sigurno, dakle o tome se razgovara u, reći ću ovako, realno nekakvih mjesec dana, uh-huh. A dobro je zbog određenog efekta šoka, da tako uh-huh. kažemo, da je mali broj dobrih ljudi znao za tu odluku, koja je kasnije nakon njegovog autanja prošla sva stranačka tijela SDP-a, dakle glavni odbor i predsjedništvo, to su dva tijela SDP-a. Nadalje, mi smo usvojili i predizborni program, dakle koji je opsežan, koji pokriva nekoliko područja, nadam se da će imati kasnije vremena o tome malo više razgovarati o programu, jer se ove druge stvari znaju i zadane su. I mi ćemo danas na predsjedništvu 18 sati parafirati koalicijske liste, dakle sa partnerima kojima izlazimo na izbore. I onda u ponedjeljak na glavnom odboru zapravo odrediti liste. Znate da smo kandidate na predsjedništvo, to jest osobe koje će biti prvi na listi, dakle već imenovali. Dakle, u ponedjeljak ćemo zapravo zatvoriti sve koalicijske liste. Da li vam, vi ste imenovali, amenovali da će Milanović biti prvi na listi? Uz jednu zagradu, znači da ukoliko ne može, Ustavni sud je presudio, dakle neće sad ulaziti u sam način odlučivanja, koji je po meni pogrešan, ali tu ću stat, je presudio da on to ne može, tako da će biti najvjerojatniji kandidat, da pregotovo sigurno, Arsen Bauk. To je znači ona prva varijanta? Prva varijanta, dakle, samo je bila razlika u jednom nositelju. Dakle, svi drugi nositelji su bili poznati već u trenutku kad smo zapravo imenovali koordinatore. Znači, politička stranka prvo imenuje, tako mi bar radimo, za druge ne znam, koordinatore, a nakon toga koordinatori ili postaju prvi na listi ili dolaze do malih modifikacija. Dakle, a znate što me zanima? Je li Milanović to predložio ili mu je to neko iz SDP-a predložio? Reći zajednički generalno. Smo došli do tog zaključka da on trenutno može biti kohezijski faktor koji može promijeniti sliku Hrvatske na bolje. Uh-huh. Rijeke dolaze, samo ću to reći. Dobro, gospodine Mažar, ko je za HDZ ono glavni protivnik u ovoj kampanji, s kime će se onda Plenković sučeliti na televizijskim sučeljavanjima koji budu? Pa prije svega Hrvatska demokratska zajednica, kao što možete vidjeti, obilazi Republiku Hrvatsku na svojim obljetnicama osnivanja stranke, ali isto tako i sa posljednjim velikim skupom u dvorani Vatroslava Lisinski, gdje je 2000 delegata bilo na izvještajnom saboru, prije svega usmjerava i svoju kampanju i sve vezano prema hrvatskim građanima, prema hrvatskom narodu. Mi se ne opterećujemo sa drugima, moramo biti svjesni da smo svi u političkoj areni i da svi kao političke stranke imamo svoje pretenzije, dakle vezano i za ulazak u hrvatski parlament, kasnije za hrvatsku vladu, ali ono što je nama bitno, dakle da smo fokusirani na
problematiku građana, dakle prije svega na podizanje kvalitete života vezano za standard, za sigurnost, za stabilnost, vezano za mirovine, plaće, smanjivanje prireza, javnog duga. Dakle, sve ono što u biti i treba da se bavimo. Čuli ste kolegu Hajdaša Dončića, dakle oni imaju, ja bih rekao, neku svoju propalu operaciju Z, jer to sad već možemo sa sigurnošću utvrditi, dakle da Zoran Milanović je rastjerao praktički sve što je bilo na lijevoj koaliciji. Vidimo da se ona osipa, raspada iz dana u dan, da određene političke stranke koje imaju, dakle, svoj dignitet i sve ne žele sudjelovati u protuustavnim i protuzakonitim radnjama. Čuli smo, dakle, da je to bilo i smišljeno u mjesec dana i mi isto ne želimo sudjelovati u toj njihovoj mantri sada odjednom da se ne smije o nekome govoriti, da ispadne da je tu verbalni delikt i tako dalje. Dakle, to je bio jedan pokušaj prevare birača koja nije uspjela, ali to je problem kolege Dončića i njegovih, ja bih rekao, pajdaša. Ono što smo mi usmjereni je, dakle, nastavak rada za dobrobit svih naših građana. Dobro, ali vi ste se upecali na to. Vidimo, jučer je bilo dosta tih objava na društvenim mrežama gdje ste kritizirali vladu gospodina Milanovića sa onim plakatom, taj film ne želite vjerojatno gledati drugi put. Znači, i vi smatrate njega kao glavnog takmaca u ovoj utakmici? Dakle, nismo se mi apsolutno ništa upecali. Dakle, mi moramo prije svega, ja bih rekao, biti svjesni da, Bogu hvala, živimo u slobodnoj, samostalnoj i neovisnoj Republici Hrvatskoj, dakle, koja je članica Europske unije, koja je dio zapadnog, demokratskog, slobodnog svijeta, dakle, koja je članica NATO-a i koja funkcionira prije svega na trodiobi vlasti. Dakle, imamo vladavinu prava, imamo određene postulate, institucije, izvršnu, zakonodavnu i sudbenu vlast. Vidjeli smo ovdje pokušaj na neki način da to sve propadne, da jedna osoba i u funkciji predsjednika države, koja treba biti nadstranačka, koja treba skrbiti o svim građanima jednako, što se ne događa, bi išla na listu za Hrvatski sabor da bude predsjednik vlade. I s druge strane, dakle, vidjeli smo da onda očajni, dakle, Peđa Grbin, koji je rasturio ovu Grbinovu koaliciju od Markova trga do danas, gdje ne znam više koliko stranaka, izašlo u očajničkom pokušaju, išao najgorega premijera u povijesti države dovesti da opet on to bude. Naravno da smo mi ukazali na ono što je bilo u vladi, dakle, SDP-a kada je premijer Milanović bio, i to su jednostavno činjenice i podaci, da ih sada ponovo ne ponavljam, ali od, dakle, preko 71 milijarde kuna duga, što je vrijednost 18 Peljeških mostova, 50.000 više nezaposlenih na kraju mandata nego na početku, smanjivanje prava, socijalnih davanja, plaća itd. I jednostavno ljudi trebaju znati, dakle, ko šta u onom trenutku kada je imao priliku, mogućnost i odgovornost upravljati državom, koji su rezultati toga upravljanja na kraju bili. Dobro, ali se ne opterećujemo. Hoćete li SDP prijavljivati nadležnim tijelima ako budu kršili ovo upozorenje Ustavnog suda? Pa gledajte, to nije apsolutno naš posao i ova odluka Ustavnog suda se prije svega odnosi na one koji su kršili Ustav, koji su kršili zakone, koji nisu poštivali, dakle, temeljne demokratska načela vladavine u Republici Hrvatskoj. Naš zadatak je da s jedne strane prezentiramo građanima postignuća koja smo napravili i da prezentiramo ciljeve i programe u narednom periodu, što građani mogu očekivati ukoliko Hrvatska demokratska zajednica ponovno osvoji vlast, i da to ponudimo građanima. Iza toga stojimo. Vidjeli smo da i u ovome mandatu smo puno više toga napravili nego što smo obećali na početku mandata, i to je naš fokus. A neka druge institucije rade svoj posao jednako pravedno prema svima. Na nama je, ja bih rekao, svima koji smo u političkoj areni, da prije svega osiguramo slobodne demokratske izbore, da oni prođu u najboljem redu i da budemo ponosni, dakle, na našu državu, na naše građane, neka najbolji pobjede, a ne da nam se drugi sada u Europi sprdaju i pričaju neke bizarnosti koje se trenutno u Hrvatskoj pokušavaju napraviti. Dobro, gospodine Bosanac, vi imate premijersku kandidatkinju Sandru Benčić. Koliko sad to sve skupa ima smisla nakon ovoga što je Milanović napravio? Mislim, znamo i prema anketama, tu ste negdje treća, četvrta snaga sa Mostom. To nisu neki rezultati koji bi vama dali za pravo da imate premijerskog kandidata. Koliko sad to sve skupa ima smisla?
O da, meni se čini da ima još više smisla to što je Sandrina kandidatura bila na vrijeme, ja bih rekao, najavljena i da je ona sada u javnom prostoru iz nekoliko razloga. Možda čak i jedan vrlo simboličan je taj da je to jedina trenutno ženska kandidatura za premijersko mjesto u Republici Hrvatskoj i mislim da se sa ovom pojavom, inflacijom sada premijerskih kandidata koja se desila u foto finišu pred izbore, u stvari sad Sandra tek u stvari stiče i vidi se ta razlika što je to osobnost i koji je to specijalni, ono, ja bih rekao, touch koji Sandra unosi u kampanju i vidimo po reakcijama ljudi. Tako ja mislim da ljudi dalje očekuju da ona bude ta kandidatkinja, ona je i bit će naša kandidatkinja, a vidjet ćemo na kraju kraja kako će završiti izbori. Pustimo ankete, ajmo vidjeti izbore, ajmo prebrojati mandate i ajmo onda vidjeti tko će biti premijer ili premijerka. Dobro, biste li vi podržali vladu u kojoj bi Zoran Milanović bio mandatar, odnosno premijer na kraju? Mi smo to, puno stvari smo rekli prije godinu dana i ponovit ću ih ponovno. Znači, već tada smo prvo rekli da idemo samostalno na izbore, osim u situaciji da tamo gdje mislimo da je dobro ići u točkastim varijantama koalicijama, da smo spremni i otvoreni za te razgovore i te razgovore, evo, završavamo sa kolegama iz SDP-a ovih dana. Ne, danas. Danas možemo biti konkretni. A druga stvar je koju smo isto tako tada jasno rekli da mi svakako nećemo ići u nikakvu koaliciju s nikim koji ide od prema desnici. Znači mi smo spremni napraviti vladu sa svakom strankom od centra prema lijevo, te da ćemo poštivati onu stranku koja će imati najviše zastupnika ili zastupnica u Saboru od centra prema lijevo. Dakle, mi vidimo da je to stranka koja treba predložiti mandatara ili mandatarku. Vidjet ćemo 17.4. već u 7 na večer. Ali Zoran Milanović kao potencijalni mandatar vam nije sporan? Mi vidimo dakle, da su kolege iz SDP-a, ukoliko to je njihov kandidat, stranka koja je negdje na centru lijevo i kao što smo rekli od centra prema lijevo. Mi u stvari smo otvoreni za suradnju i spremni smo u stvari napraviti takvu vrstu suradnje. Jer kao što smo rekli, prvi korak je smaknuti HDZ i to govore svi, ali mislim da smo mi stavili još jedan korak koji je jako važan, osim micanja HDZ-a. Što će biti u ponedjeljak, dan poslije? Dakle, nas zanimaju one... Odnosno u četvrtak. tako je. Ali srijeda je nova nedjelja, tako da... Što će biti u četvrtak? Dakle, nas uistinu zanima da vlada koja će doći nakon ove devastacije HDZ-a što je učinio zemlji, mora biti stabilna. Dakle, to nikako ne smije biti vlada koja će se brzo naći u nekakvim programskim sukobima, ona mora biti koherentna i zato vrlo jasno od lipnja prošle godine govorimo i pozivamo birače da izađu i da biraju od centra prema lijevo, jer to je ta sinergija koja može donijeti promjenu u ovoj zemlji. Dobro, evo, gospodine Raspudić, vi imate svog premijerskog kandidata. Ako sam dobro shvatio, vi se ne opredjeljujete, naravno što je logično kad idete u kampanju, nego ćete ponovno uvjetovati toj nekoj budućoj većini koja bude svog premijerskog kandidata. Jesam to dobro shvatio? Prvo, ne bih prejudicirao tko i što će biti većina. Dakle, mi imamo svog kandidata, svoje ljude, svoj program. Mi smo jedina stranka koja je predstavila cjelovit program. Evo, imam ga tu svih tih 100 stranica, on je dostupan online. Jedini smo to napravili. Od drugih smo dobili nekoliko hrabrih rečenica, kako kaže, možemo nekakve smjernice i nešto što će se potpisati. Mi smo program donijeli, ispričavam se kad sam te prekinuo. Pa evo, ja sam ga donio doslovno. Naš je tu. Sorry, dakle, fizički sam ga donio, jučer smo ga sat vremena predstavljali. Dakle, spremni smo za ove izbore. MOST je osigurač protiv kriminala i korupcije, ali MOST je osigurač protiv lijevih politika. Dakle, ono što je problematično u ovoj kandidaturi Zorana Milanovića je što on već nije dao ostavku. Ako ulaziš u političku igru parlamentarnu kao partikularni igrač, onda treba dati ostavku na mjesto predsjednika Republike i sve bi bilo čisto. Smatram da bi to i politički bilo fair. Ne može se sve predvidjeti Ustavu i zakonima. Dakle, kad bi sve moguće zamislive situacije stavljali u Ustav, naš Ustav bi imao 5000 stranica. To bi bilo paradoksalno. Ali postoji nešto što je tumačenje Ustava, teleološko promatranje i jasno je da s pozicije predsjednika Republike koja je nestranačka i što određuju neke druge odredbe, se ne može koristiti ta pozicija za politički PR i partikularnu političku utakmicu. Međutim, mi smo već imali sličnu situaciju prije 4 godine o kojoj nitko ne govori. Zašto ovi iz Ustavnog suda nisu pozivali na poništavanje izbora prije 4 godine? Naime, pokazalo se da stožer
koji je imao apsolutnu vlast u Hrvatskoj, puno veće ovlasti u tom trenutku nego što su i predsjednik vlade imali ikada zajedno, koji je bio gospodar naših života, naše kretanja, našeg rada, odlaska djece u školu ili ne odlaska. Iz dana u dan su imali tiskovne konferencije za koje se pokazalo poslije da je politički PR HDZ-a jer su završili na listama HDZ-a. Konkretno Vili Beroš koji je dobio najviše preferencijalnih glasova, a sada ga kriju u ormaru kao ludu babu. Pa nisu poništeni ti izbori. Dakle, mi se ponovo nalazimo u jednoj potencijalno nefer situaciji gdje mi ostali sudionici nemamo ni blizu medijski prostor kojeg dobivaju neki drugi zahvaljujući pozicijama koje ne bi trebali koristiti za ovu stvar. Dakle, vrlo jasno smo rekli da Zoran Milanović treba odmah dati ostavku i da se raspišu i predsjednički izbori. Druga stvar, Milanović kaže, mi dijelimo to stajalište, dakle da je nacija ugrožena, da su institucije zarobljene i da je primarni cilj razbijanje ove kriminalne koruptivne hobotnice. I on poziva na vladu nacionalnog jedinstva i kaže idem na parlamentarne izbore. Izvrsno. Zašto onda nisi rekao idem sa jednom nezavisnom listom i pozivam sve, kako je on sam rekao, čestite ljude i lijevo i desno da se pridruže. Ne, on ide na, iskazuje namjeru da će ići na prvo mjesto u prvoj jedinici liste SDP-a. Pa nemoj mi prodavati priču o nacionalnom jedinstvu, a kroz partikularnu SDP-ovu poziciju. Jer SDP-ov kandidat nije naš kandidat, u sav respekt SDP-ov program nije naš program, jer onda bi SDP bio Most, a Most SDP što nije. I u tom smislu mi to ne možemo podržati. I jedino fair stajalište, zašto Nikola Grmoja? Prihvatili smo tu nametnutu igru koja je, priznajem, smiješna, apsurdna, koja je prije 4 godine govorio o ne znam, Mostovom premijerskom kandidatu. Dakle, ostavlja se javnosti lažni dojam da mi imamo kao neke parapredsjedničke izbore. 99% ljudi očekivalo 2015. da će premijer biti, kladili bi se tada na Karamarka ili Milanovića, na kraju je to bio jedan kanadski Hrvat za kojeg niko prije izbora nije čuo i koji se nije kandidirao. Dakle, to je apsurdno. I super je to prošlo. Ali smo dramatuški prihvatili tu igru. Istaknuli Nikolu Grmoju zbog jedne jedine riječi. Antikorupcija. Antikorupcija. Taj čovjek, razlače ga po sudu danas od Pripuza do Vujnovca, dokazao se na čelu antikorupcijskog vijeća, otkrivao je najznačajnije afere u Hrvatskoj. Time šaljemo poruku što smo primarno spremni raditi. Ako su gospoda iz SDP-a i njihove koalicije sutra u novom sazivu Sabora spremni dići ruke za naše kandidata i naš program, super. Mi ćemo se doista baviti primarno antikorupcijom. U jednom trenutku, ako im budemo previše desničara, nek sruše tu vladu, pa idemo odmah na izbore da se prebrojimo koliko je Hrvata lijevo, a koliko je više konzervativno. Ali dakle, mi ne možemo podržavati lijeve političke vlade pod krinkom nacionalnog spasa. Dakle, na to nećemo pristati, imamo svog kandidata, svoj program, ko će ga podržati, dobro došao. Mislim da smo dokazani kao najčvršća antikorupcijska opcija u Hrvatskoj. Dobro, šta se dogodilo s vašim predsjednikom stranke? Kažete, neko se skriva, ali zašto on nije premijerski kandidat? On je obnašao već neke izvršne dužnosti. Mogao je to biti on, moglo je to biti 4-5 osoba iznijeti tu. Ponovit ću još jednom, odluka stranačkih tijela je bila Nikola Grmoja, jer smo htjeli pokazati da je naglasak na antikorupciji, da je to trenutno primarna stvar. Ok, gospodine Radiću, evo vi nemate jedini premijerskog kandidata, zašto, šta se dogodilo? Pa mi smo sve vrijeme pričali jednu te istu priču, sad svako malo mijenja cijeli narativ. Prva stvar, ne postoji u DIP-u, znači mi smo pravili jedan igru kad smo napravili, pa smo pitali DIP, pošto svi pričaju o premijerskim kandidatima, na koji način se taj prijavljuje premijerski kandidat, pa smo dobili odgovor da to ne postoji. To je prva stvar. Iste opasne igre koja je krenula, a ne znam više ko je prvi počeo, da li Možemo, da li Most, da li ko je od njih, dogodila ova situacija. Znači da nije bilo situacije te, jedne apokrifne situacije, da imamo kandidata za premijera, to nigdje ne piše, mi idemo na izbore za parlament, u parlamentu će se vidjeti nova većina će dati mandatara. Mandatar ne mora biti, ko što znamo, u prošlim izborima Karamarko je bio mandatar, ali nije bio premijer. Dogodi se situacija da mi imamo sada to što imamo. Gospodin Milanović, mi sad živimo kao u nekom staljinizmu. Znači, mi sad moramo razmišljati da li smijemo spominjati ime, ne smijemo spominjati ime. Mislim da su na ovaj način srušene institucije. Većinu institucija i HDZ srušio, veliku većinu, doveo situaciju kako je doveo. Ovim načinom su srušene ostatak tih hrvatskih institucija. I možda se obistinjuje ta neka njegova rečenica koja kad je rekao da je Hrvatska slučajna zemlja. Ja ne vidim tako, mislim da su mnogi
dali krv i živote za ovu zemlju i ne mislim da je slučajno i da ću sve od sebe da bude uspravna, ponosna i kakva treba biti. Ali s druge strane imamo još jednu paradoksalnu situaciju. Gledajte, mi sad pričamo o ko će biti, kako će biti, na koji će način, ko s kim biti. Ajmo mi fino na izbore izaći, ajmo se mi pobrojati, pa ćemo vidjeti koliko će ko imati mandata, pa će nakon toga sve biti jasno. I ponavljam, znači mi jedini smo rekli da nećemo kandidata i mi nećemo kandidata za premijera, jer to ne postoji. Ne može se imati nešto što ne postoji. Jel vi onda čekate koji će blok dobiti više i biti u toj prilici, pa ćete se onda tome prikloniti, znači ili ZM ili AP? ZMAP, to je sad najnovija. Gledajte, mi ćemo provoditi svoje politike. Mi smo svoje politike, naše politike vrlo jasne. Mi ćemo naše politike, naš program predstaviti u subotu u Lisinskom. Da i to bude jasno, znači mi ćemo imati veliki skup u Lisinskom. Preko 2000 ljudi. Na tom skupu ćemo predstaviti i program, i slogane, i sve ostalo. Mi od naših politika odustati nećemo. Ko će htjeti prihvatiti naše politike, možemo razgovarati, ko neće, nemamo šta pričati. Ako mogu samo, mislim, zato bi komentirao, vidim da oboje kolege idu u ovom smjeru kao da imati kandidata za premijera ili premijerku je kao besmisleno, ali u stvari meni se čini da je to stvarno vaša dosta nedorasla ono, pozicija, jer upravo otvara veliki prostor manipulacije. Mislim da bi bilo fair prema građanima ove zemlje reći ko će biti ta osoba koja će imati izuzetnu moć u Republici Hrvatskoj, a ne raditi nešto ispod stola pa da nam se upravo desi scenarij gospodina Tima Oreškovića i sve ono što se desilo u onih najcirkusantniji 6 mjeseci valjda hrvatske vlade. Tako da mislim da je dobro to reći. Donesite ovaj izvada kako se, kak se prijavlja kandidat za premijera. Nigdje nije ni zabranjeno, evo stranke to rade. Ja mislim da je to prema... Ako neko ima obrazac, evo i bit ćemo ga popuniti. Ali ljudi će vas pitat, kako da kažem, moj savjet bi vam bio da kažete, a ne da nekog izvučete iz leptalina. Hvala na savjetu, ali mi imamo svoj put. Sve okej. Gospodine Hajdaš Dončić, evo spominjali smo i gospodina Oreškovića. Ja se sjećam da ste vi to ono jako, jako kritizirali kad je došao neki čovjek koji nije bio na izborima, postao premijer. Šta ako se stvarno dogodi da Milanović postane ta ista osoba, jel? Vama to nije sporno. Postoje vrlo velika razlika. Dakle, Tim Orešković je izvučen iz četvrtog kata drugog lifta lijevo. Dakle, za njega niko nije znao da postoji i nije imao politički legitimitet. Dakle, ovdje je jasno iskomunicirano. Ja isto smatram, iako nemaš obrazaca, ali nemaš obrazaca za puno što u životu, da je fair iskomunicirati, dakle, koga ti vidiš kao premijera, to jest predsjednika vlade. To je onak jedan demokratski minimum, dakle, što većina stranaka radi. Ali ne mislim uopće ulaziti i nagovarati neke političke stranke da to radi ili ne radi. Dakle, to je na njima. Ali ovo je po meni jedan demokratski standard. Mislim da se podrazumijeva da je predsjednik stranke kandidat okay. Za to. Mislim, da je to nešto što se podrazumijeva, onaj koji ima... Nisam vam ja mislio replicirati, nego taj, kažem, legitimitet je to taj. Ja mislim da u Hrvatskoj ima apsolutno mjesto za sve politička razmišljanja, zato postoji parlament i svako ima pravo izaći na izbore kako želi. Uopće u to ne želim ulaziti, ali kažem, imam pravo na svoje mišljenje, da je neki minimalni demokratski standard. Dobro, SDP je imao prije premijerskog kandidata Ljubu Jurčića koji nije davnih godina. To nije baš dobro završilo na kraju. Pa evo nije. Iako je bilo onda po meni jedna naša strateška greška što nismo izašli u koaliciji u tom trenutku sa HNS-om. Jer bi rezultat po Dontu, a takav izborni sustav bio puno bolji. Ali to su neka vremena, učiš na takvim greškama. Dobro, vaša stranka se predstavlja kao neka zaštitnica liberalne demokracije, procedura, zakona, ustava. Pa kako onda možete, mislim, ja stvarno ne vjerujem da vi niste znali da bi to moglo biti ustavno. Ako ništa drugo, onda ustavno sporno da predsjednik Republike se kandidira, da sudjeluje u kampanji. Znači, naglasak je na jednoj ključnoj rečenici da ćemo mi poštovati odluku Ustavnog suda, iako se s njom ne slažemo. Zašto se ne slažemo? Dakle, imate... S kojim dijelom se ne slažemo? Sad ću vam reći. Dakle, imate također zakon o izborima za Europski parlament. Znači, gdje decidirano piše, a svaki zakon ima izvorište u Ustavu. Znači, recimo da predsjednik Republike tamo može biti kandidat. Piše vam u zadnjem stavku. Što to znači? Da će on može biti kandidat i da onda u tom trenutku, ako postane zastupnik u Europskom parlamentu, može odlučiti da li je zastupnik ili je predsjednik države. Dakle, to je u tom trenutku dozvoljeno. A vi sad u Ustavu, ako gledate kao varijablu, dakle, znate da je 2 plus 3, 5. I sad ja dođem kod vas, vi ste profesor matematike, dođem s točnim rješenjem 5.
sad mene velite, o, frende, pa nije ti baš ova dobra varijabla. Ja kažem kako nije, ako je takav računalni zadatak zadan. A zašto kažem da je zadan? Imali smo takvih slučajeva u povijesti. Franjo Tuđman je bio predsjednik i nositelj svih lista. Onda je bilo dozvoljeno. 1990. To je bilo dozvoljeno. Ok, kažem. Ne, nisu. Da. Samo ponavljam, Ustav se, ajmo dalje od 99. koji se nije puno promijenio. Imali ste Vlatka Pavletića, koji je bio VD predsjednik države, također zastupnik ovome. Dakle, ovo je tumačenje određenih stručnjaka u Hrvatskoj, koji imaju jedan pogled, dakle, na Ustav. Drugi dio stručnjaka kaže da je to ok. Nazovimo to stručnjaka. Ja nisam čuo. Imate ih par. Imate par koje su naglasili. Imate isto, ali imate samo da dovršim. A imate i 4 ustavna sudca koji uopće nisu htjeli sudjelovati u tome. Znači, nije to jednoglasna odluka Ustavnog suda. Ali da bude sam, evo, zadnja rečenica. Zadnja rečenica. To je po Ustavni sud ovako politički kadroviran. Aj, budimo realni. Ali ajmo, iskreno pričamo, pa nek sad ćemo sad igrati u rukavicama. Dakle, Ustavni sud je politički kadroviran i naravno da su se očekivalo takvo glasanje. To čak nama bilo i očekivano u tom trenutku. Ali ima jedan upgrade. Ok, prema Milanoviću. A ovo je bio udar na SDP kao političku stranku. E, to nismo očekivali. Uh-huh. Isto da budem jasan. Percepcijski i kod vođenja kampanje nama bi isto bilo lakše da je Milanović recimo dao ostavku. Uh-huh. Ali on nije dao ostavku iz razloga koji on jasno artikulirao. I tu ću ja stati, on je to objasnio. Što bi bilo da se Kolinda Grabar-Kitarović tada kandidirala, odnosno ne znam, imala namjeru kandidirati? Ne znam kako bi, možda bi Ustavni sud donio odluku u tom trenutku to da je to okej. Okay. Ili... Ne mogu hipotetski odgovarati. Ja bih samo rekao, koji izglasao taj Ustavni sud? Evo, jedno samo da... Pa rekao sam ja, pa nema ja problema s tim. Eto ste i vi digli ruku za taj Ustavni pa sud. Pa rekao sam i ja, vi, da gospodin Mažar, eto tad nije bio. Tako je, dvotrećinsku većinu, znači, slažem se s vama. Znači, taj Ustavni sud su izglasali SDP i HDZ. Tako je, slažem se s vama. Znači, Zoran Milanović je digao ruku za taj. Ako je bilo u Saboru, vjerovatno da. Znači, sve te suce je iz Zorana Milanovića digao ruku. I kolega iz HDZ SDP-a. Čekaj, šta to znači? Znači, dižemo mogu ruku... Ja, mogu ja samo jednu mislim, to je neka činjenica koja ne može niko pobjeći. Pa ko je, pa nije ko pobjegao, nije. Nije pa ja sam kažemo, rekao da je politički kadroviran Ustavni sud. Pa to ja kažem otvorno. Pa ok, kamar, ali digli ste ruku za njega. Znači, pa jesam. Pa ne, se, pa ne, e, sam ja rekao samo, da nisam. Da je samo Ustavni sam, sud, možda to ne bi bio problem. Ja bojk veli bi iskreno ovako. Samo da završim. Što se tiče bivših predsjednika u kampanji, svaki bivši predsjednik vam je bio u kampanji. I Kolinda Grabar-Kitarović je pomagala lokalnim kandidatima na izborima, dolazila tamo, nije bila kandidata, ali je pomagala. I Ivo Josipović je to radio, i Franjo Tuđman je to radio, i Stjepan Mesić je to radio, sjećam se toga. Oni su dolazili tamo gdje su bili pod navodnicima koncentracija takozvanih birača ili gradonačelnika i načelnika. Ovo je novi level. Novi je level, ali hoćemo iskreno, ajmo to razgoliti onda. Da su svi predsjednici sudjelovali u političkim kampanjima, jer jesu. Po Ustavu i zakonu. Jesu. Po Ustavu i zakonu zašto? Ja sam se kandidirao 2009. za župana, mislim da mi je bio Ivo Josipović u kampanji par puta, nakon hotao sam kraj njega. Kaj to po Ustavu i zakonu? Znači, ajmo razgovarati o ovome, o meritumu stvari. Ajmo to razgoliti. Dobro, evo, gospodine Mažar, jeste vi sad ipak požalili zbog te odluke u imenovanju gospodina Turudića? Čovjek je ono na očigled bio kompromitiran zbog druženja s Mamićem, s Josipom Rimac. Vidjeli smo sve poruke koje su izašle u javnosti, pa tu je i Lex AP nazvan koji je izglasan zadnjeg dana Sabora. Je li to ipak bilo ono previše za cijelo ovo društvo i da je tu nastala neka pobuna? Pa i kod Milanovića, ali vidjeli smo i prosvjede i novinarske. I... A dakle, u cjelokupnom, ja bih rekao, mandatu ovoga saziva Hrvatskoga sabora, nažalost, premalo je bilo merituma, premalo je bilo rasprava koje su vezane za same zakone ili vezano za naše građane. Previše je bilo populizma, urlikanja, razbijanja. Ne, razbijanja. Mi smo dali 34 zakonska prijedloga, ovo ne dozvoljava. Dakle, držite u ladici rezoluciju o umjetnoj inteligenciji, koja je najvažnija stvar trenutno dugoročno na svijetu, koju smo napravili pola godine prije nego što je u Europskom parlamentu počela rasprava.
i vaši zastupnici u Europskom parlamentu su u tim komisijama, a pola godine prije to predano u Hrvatskoj, do kraja ste držali u ladici i dalje u ladici. Mi smo dali 34 zakonska prijedloga, 800 amandmana. Dakle, ne dozvoljavam da iznosite neistine. Kolega Raspudić, vi ste uletili s onim što ste htjeli reći, ali niste rekli. Pa zato što niste rekli istine. U ovome sazivu je 500 zakona donijeto. 500 zakona. Mi smo dali 34 zakonska prijedloga. Ja govorim kako se ponašao ko u Saboru. Dio ne oporbe i sve ostalo. Onda recite dio oporbe, imate to sigurno za most. Dio oporbe, imate brojevi snimke brojevi. I vi znate ko je lupo i uništavao saborski event. Ja znam ko je pljuvao po Hrvatskom saboru jer je došao za govornicu, a tri osobe prije njega su bile na redu za govor. Zato je krenulo to lukanje plašnim pločicama koje nisu imali nikakvih posljedica. Ali samo jednu činjenicu ako mogu baciti. Vaš predsjednik koji sada nije nigdje svoj mandat završio sa riječju gnoj, da se gnoj izbaci. Toliko o tome koji kako ste svi. Božo Petro, poslušajte snimku zadnjeg tjedna Sabora. Gdje je vaš predsjednik iz toga? Da, vrlo jasno. Ako mogu na vaše pitanje. Evo Karamarka ste u panici sad vratili. Sutra ćete prvi skočiti na sirotog Plenkovića koji je očito gotov. Već su vam počele frakcijske borbe. Zašto vaš predsjednik Ustavnog suda nije bio na prisezi Turudiću? Obojicu ste vi postavili. Kolega Raspudić, kako to da je USKOK sada upao u PPD? Znate i vi dobro da je počeo krvavi rat dvije frakcije u HDZ-u oko stranke, jer znate da gubite izbore. Ali to su vaši problemi. Našeg predsjednika ne uzimajte u tom kontekstu ust. Kolega Raspudić, drago mi je da ljudi mogu vidjeti ko je u panici, a ko je smiren. Nažalost, moram vas razočarati, ovo nije peti dan, pa nemate tu mogućnost ovdje moderirati raspravu. Imamo voditelja. Ja to prije svega poštujem i neću se spuštati na ovaj nivo međusobne komunikacije. Koji nivo međusobne Hrvatska demokratska zajednica je pokazala, argumentirao sam vam da smo imali 34 zakonska prijedloga i 800 amandmana koje smeta vama i svima. Uključujući one koji se tiču svjetskih tema, a koje vi držite ovdje u ladici, a s pola godine zakašnjenja diskutirate u Briselu. Vi ste pokazali svoje i za Ukrajinu i za sve ostalo. Što se tiče Ukrajine, ste pokazali da ste prava desnica. Vaša mokra predsjednica se grlila s Putinom 4 godine nakon ruske agresije Krima. I nemojte govoriti neistine. Dakle, svi u Saboru, osim neutralne, suzdržane Katarine Peović, su prvi dan nakon ruske agresije na Ukrajinu podržali rezoluciju kojoj se osuđuje ruska agresija. A to što su se vaši nalupetali i naobećavali u Briselu da će hrvatsko topovsko meso negdje slati bez konzultacije s predsjednikom, pa ste onda protuustavno to htjeli gurnuti u Sabor. Jasno piše u članku Ustava, mi smo prisegli na taj Ustav i to nismo mogli dozvoliti. Dakle, vaš je Grlić Radman govorio o toploj Lavrovljevoj duši mjesec dana prije ruske agresije na Ukrajinu, a Kolinda Grabar-Kitarović se grla s Putinom 4 godine nakon nakon što je Rusija anektirala dio ukrajinskog teritorija. Ja znam da vas muči što ste ostali na krivoj strani pojave. Ne, vi ste na krivoj. Ali toliko varati ljudi. Dakle, tu pomoć Ukrajini koju vi niste izglasali, je izglasala Slovenija. Pa ne vidim da je treći svjetski rat. Pustio sam vas raspravu. Gorane, ja vas molim da preuzmete moderiranje. Mi smo ponosno digli ruku za Ukrajinu, ukrajinski narod. Ajmo se vratiti na Turudića. Molim vas, Turudić. I onda ćete Turudić. Ako su voditelji Raspudić dozvolio, bit će mi drago. Dakle, što se tiče Turudića, mislim da je tu priča apsolutno jasna. Dakle, imali smo po prvi puta transparentan način izbora glavnog državnog odvjetnika. Mi smo mogli vidjeti ili ljudi koji se bave time i sada se o neki podsmijehuju. Dakle, za vrijeme SDP, kada je kolega Dončić bio, znate kako se birao glavni državni odvjetnik i koga je predložio? U to vrijeme predsjednik vlade Zoran Milanović kaže bit će taj i taj, dođe u Sabor. U Sabor odbor za pravosuđe, Peđa Grbin kao predsjednik odbora niti pitanje ne postavi i dignu se ruke. Dakle, nema više kandidata, nema javnog natječaja, nema programa, nema predstavljanja kandidata. Dakle, vi ste vidjeli u saborskom odboru za pravosuđe da je trajalo 8 sati ispitivanje svih kandidata. Poslije toga smo imali, dakle, ovaj dio vezano za povjerenstvo Vlade Republike Hrvatske i vraćanje nazad na izboru Sabora. Gdje vam se žurilo? Zašto ste požurili sa svim? Gledajte, dakle, mogli ste to ostaviti nekoj drugoj vladi? Apsolutno. Vi,
ako ćemo pogledati današnji trenutak u kojem i mi ovdje sjedimo u studiju i sve, da li vama današnji trenutak izgleda kao nešto stabilno, sigurno i da ljudi mogu, mogu očekivati da će se Sabor konstituirati na vrijeme. Dakle, vi imate sada političke stranke koje žele doći na vlast mimo pravila, koji žele doći na vlast, ajmo istući, baciti suca iz igre i onda ćemo mi igrati igru na način kaosa, nereda i svega, i sad vi očekujete da u tome, u toj situaciji mi možemo sebi dozvoliti da recimo Republika Hrvatska nema na čelu glavnog državnog odvjetnika. Dakle, to je vrlo jasno zakonski do kada traje mandat, mandat traje do 26. svibnja glavnoj državnoj odvjetnici, tada se imenuje novi glavni državni odvjetnik, što ste pitali za gospodina Mamića. Dakle, tu je isto se pokazalo i ja bih rekao na neki način raskrinkala i pala maska i predsjednika Milanovića i oni koji su htjeli različitim spinovima u eter puštati stvari koje činjenično ne stoje. Dakle, vezano za taj dio Mamića, to se događalo 2015. kada je cjelokupne poluge vlasti imao SDP. Zoran Milanović, predsjednik vlade, dakle imamo šefa SOA-e, šefa DORH-a, ministra pravosuđa Orsada Miljenića. To je sve krug ljudi Lozančića koji su sada uz bok Milanoviću. I šta se događa? 2015. oni to vide, 2015. oni to znaju. Ne poduzimaju ništa. Uopće ne poduzimaju. Dobro. 9 godina kasnije, to izlazi u medije. I na koji način izlazi u medije? To ne izlazi u znači, medije. Znači, vama je to sporno, to ne, ali okej. Okay, gledajte, bile, da, je, gledajte, to ne izlazi u medije, to ne izlazi u medije da bi i otišlo što kaže. Postoje dobar u međuvremenu Turudić. I ne izlazi u medije na način da bi se sugeriralo dobronamjerno, ajmo vidjeti da li ovdje nešto ima sporno, nego se pušta, dakle, 2 dana prije rasprave imenovanja u Saboru da bi se nanijela, dakle, medijska i svaka druga politička šteta. Ako se nešto želi dobronamjerno, zna se na koji način se rade sastanci, razgovori i upozorava na nešto. Ovo je bilo čista zloupotreba sigurnosno-obavještajnog sistema Republike Hrvatske i vađenje nečega iz ladice 9 godina kasnije da bi se i protivniku sad, nanijela politička šteta. Želite li to sad spriječiti Lex AP-om zapravo? Ne, gledajte. Dakle, nanošenje političke štete. Lex AP prije svega ne postoji. Mi imamo zakon o izmjenama i dopunama kaznenog zakona, kao i drugog dijela paketa zakona, gdje smo prije svega donijeli i teško ubojstvo žene, odnosno femicid, gdje smo postrožili sve kazne vezano ne samo za nasilje unutar obitelji, nego vezano općenito za nasilje u društvu. Ja mislim da kolega Bosanac i ostali to sigurno pozdravljaju. Vezano za ovaj dio. Dakle, vi imate 30 zemalja Vijeća Europe koji imaju iste takve zakone sa sličnim odredbama člancima, od čega 23 kažnjavaju i novinare. Dakle, puno strožije nego Republika Hrvatska. Mi radimo korak dalje, stavljamo stavak 2 istoga članka gdje govorimo da novinar ne može biti niti počinitelj, niti pomagatelj, niti poticatelj. Dakle, ni u jednom svojstvu novinar ne može pod taj dio doći da kazneno odgovara. I stavljamo dodatno i stavak 3 gdje govorimo, dakle, da nema protupravnosti kaznenog djela ukoliko je to u interesu žrtve kaznenog djela, u interesu obrane ili u javnom interesu. I sa ta dva stavka, dakle, cjelokupna ta loš spin oporbe pada u vodu da se želi ugušiti sloboda medija itd. itd. Okay. Vrlo eksplicitno, vrlo liberalno, ali koji je cilj toga, dakle, tih izmjena liberalno zakona? Koji je cilj izmjena toga zakona? Dakle, prije svega omogućiti svim građanima Republike Hrvatske ustavno pravo na pravično suđenje, presumpcija nevinosti, dakle, i da mogu, dakle, imati zaštitu i svoje privatnosti. Dakle, štitimo građane, štitimo novinare, štitimo javni interes. Dobro, Bosanac, imali ste neku repliku? Da, imam sad niz replika, samo da kažem da mi ćemo sigurno pozdraviti da je femicid ušao u kazneni zakon. Ali nećemo pozdraviti da na vašim predizbornim skupovima i dalje vidimo obiteljske nasilnike koji se tamo rukuju i grle sa vašim premijerskim kandidatom. Tako da vam ovo ništa ne vrijedi što ste učinili, jer uopće niste vjerodostojni po tom obiteljski pitanju. Obiteljski nasilnici odgovaraju koliko i ja vidimo znam mi njih i na tim skupovima. Kazneno, vidimo da su vam jako dobro došli tamo. Aj, nevjerovatno mi je... Seoski nogomet, nevjerovatno mi je... Lopte, ne da niko neće dobro. Nevjerovatno mi je... Nevjerovatno mi isto, evo, da čujem sad kolegu Raspudića kad priča o Putinu i Ukrajini. Pa svi smo vas gledali. Svi smo vas gledali prije nekoliko godina na jednoj televiziji gdje ste vrlo isto ovako dominantno i samouvjereno govorili o kako je super što je Putin aneksirao Krim.
Hoćemo pričati o tome kako vaš kolega Miletić objavljuje Facebook postove. Roka je gospodine Putinu. Dakle, to su činjenice koje se apsolutno mogu provjeriti. Govorimo o financiranju američkom islamista koji su u Siriji ubijali kršćani. Vrlo ste jasne poruke oko toga poslali. Samo ću zadnju stvar ću reći oko Turudića. Mislim, to je... Kolega Mažar, mislim, to vam je fakat civilizacijska sramota i znam da dosta ljudi u HDZ-u je jako loše živi s tom odlukom, jer napravila vam je ogromnu, ne političku štetu, boli me briga za to. Ona je napravila štetu ljudima ove zemlje, zato što su ljudi ono vidjeli da nešto što je nezamislivo, ipak HDZ može preko koljena prelomiti i natjerati da čovjeka koji je tako ozbiljno ono kompromitiran da je u vezi s kriminalcima stavlja na ovu funkciju. I zato bih ja volio da sad možda krenemo stvarno prema tome šta ćemo učiniti 18.4. u četvrtak kada HDZ padne s vlasti i jedan naš prvi hrabri protez koji smo najavili bit će da ćemo ga upravo smijeniti. Koliko vidim SDP na tom tragu. Mislim da bi bilo zanimljivo čuti kolegu Radića. Kolegu Radića, da li su i oni spremni dići? Da li ste i vi spremni dignuti ruku da smijenite Turudića već u četvrtak, odnosno tjedan poslije kada će se konstituirati Sabor? I mislim da su to pitanja o kojima moramo pričati, da građani znaju tko je tko u ovoj zemlji. Zna se koja je većina glasala u parlamentu. Bartulica je glasao suzdržano. On je član Domovinskog pokreta. Zašto ste suzdržan? I kakve te veze ima? Dobro, samo koliko, koliko vaših članova nije došlo? Zašto ste dozvolili da većina ta koja je trebala glasati Turudića bude 71? Možemo je bio naš cijeli klub jedini došao. Jedini klub koji je cijeli došao. A ti svi koji nisu došli na to glasovanje spustili su većinu sa 78, spustili su većinu na 71. Jedan vaš član je glasao suzdržan. Pametno me dosta. To što, taj ko nije došao, na taj način je spustio većinu. Točka. Gospodine Radiću, evo, možete nam pojasniti, vi ste glasali protiv Turudića, odnosno niste glasali za njega, ali ste u javnosti govorili da zapravo vi njega podržavate, ali budući da ste oporba, da ste glasali protiv. Ma nismo mi nismo rekli da njega podržavamo. Mi smo rekli da čovjek je imao par odluka koje su bile, znači iza Stepinca, iz osudu HDZ-a, to je Sanadera, par odluka koje je donio i u situaciji Perković-Mustač, to su bile hvale vrijedne odluke. To je jedna strana. Pa niko nije crno-bijeli televizor. Znači, s jedne strane, to su odluke koje su okej. Okay. Ovaj dio, Mamić, ostale, Rimac, to je nespojivo s tim. Zato smo glasali protiv, mislim, potpuno jasno. Uh-huh. Nema mi tu uopće... Znači, kad na taj način, kad date jasno do znanja, da ste protiv, onda ste protiv. Sad insinuacija tog tipa, to nije... Ali dobro, u javnosti ste govorili da podržavate... Znači, ponavljam vam šta sam rekao. Znači, na te tri odluke koje su bile okej, to smo pohvalili. Ovaj drugi dio, to nije normalno da državni odvjetnik tako postupa i tako radi neke stvari. I to smo osudili, glasali smo protiv. Dobro, evo, gospodine Raspudiću, imali ste neku repliku. U svom programu ne samo da je potrebno smijeniti glavnog državnog odvjetnika, nego je nužno zakonski okvir promijeniti i precizirati kriterije za izbor glavnog državnog odvjetnika. To je jedna institucionalna sramota Hrvatske koja nije od jučer. Dakle, meni je zanimljivo kako Turudić odjednom kaže da će on zadržati Mladena Bajića za savjetnika. Bajića koji u 8. desetljeću života, Bajića koji bi trebao ležati u zatvoru. Jer je dokazano na Wikileaksu sve dokumentirano prije valjda 12-13 godina da je čovjek u funkciji glavnog državnog odvjetnika u stranoj ambasadi izvještavao o istragama koje vodi i pokazivao povjerljive dokumente. On i Cvitan. Što se dogodilo? U svakoj normalnoj zemlji funkcionalno oba bi završili u zatvoru. Ovdje su se samo zarotirali. Dakle, treba otići ne samo Turudić, nego i Bajić i sva ta bulumenta koji je tu prije SDP postavljao i potrebno je promijeniti zakonski okvir za izbor glavnog državnog odvjetnika. Pa ne bi imali ovaj niz gdje prvo imamo glavne državne odvjetnike koji špijaju stranim ambasadama, pa onda imamo glavnog državnog odvjetnika koji je član ne masonski, nego da bi jad bio još veći i pokazalo se paramasonske lože nepriznate gdje je neki Pera Zapeta prevarant iz Srbije od drugog prevaranta u Italiji u pizzeriji dobio to njihovo masonsko svjetlo, pa ovaj se tu nešto učlanio i daje prisegu kao što je prisegnuo hrvatski ustav. Jad tu nije završen. Zlata Hrvoj Šipek laže dva puta u Saboru. Dakle, direktno na Grmojino pitanje laže da nije bila upoznata sa slučajem Žalac, a onda se sazna da su imali čitav jedan sastanak upravo na tu temu. Dakle, nakon ovih veleizdajnika Cinkaroša stranim ambasadama, nakon paramasona i nakon dokazane lažljivice, sad dobijevamo Turudića. Što se tiče ovih njegovih tobožnjih zasluga, pa ovi koji ih ističu, jel oni možda smatraju da je taj komunistički sud, možda može se tumačiti da je taj proces Stepincu bio okej? Okay.
ili da je možda pravno upitan bio njemački zahtjev za izručenje udbinih zločinaca i ubojica. Dakle, proces Stepincu je bio jedan karikaturalan, komunistički montirani proces. Svaki sudac na svijetu kojem je došlo u ruke bi to poništio. I ne treba Turudiću sad odavati neke velike zasluge, jer evo, zamislite on. Jer inače insinuiramo da je tu, taj proces možda mogao se tumačiti da je i pravno valjan. Dakle, to je sve potrebno ispitati i pročistiti i promijeniti zakonski okvir i kriterije za izbor glavnog državnog odvjetnika. Dobro, gospodine Hajdaš, što je to vlada nacionalnog spasa, jedinstva? Da li u toj vladi će biti mjesta za Domovinski pokret, za Most? O tome će budući mandatar odlučiti u trenutku kada će završiti izbori. Dakle, sve ovisi kako će završiti izbori, onda ćemo biti svi pametniji. Dakle, znači, ja uopće ne želim prejudicirati trenutno rezultate izbora. Ja vjerujem da će koalicija okupljena oko SDP-a biti relativni pobjednik na izborima, dakle to je moje pravo, a kasnije ćemo vidjeti kako i na koji način će se ta vlada zatvoriti. I ja bih zapravo ovdje htio pričati o budućnosti, dakle s ove stvari o kojima smo počeli emisiju, ne kritizira vas, zapravo više manje stvar prošlosti. Dakle, što se radilo, što se nije radilo i tako dalje. Ja bih htio pričati o tome da treba, tu se čak s gospodinom Ninom slažem, znači treba u principu generalno provjetriti sve institucije. Dakle, vi nemate modernu državu ako su institucije okupirane. A institucije su zadnjih 8 godina okupirane od strane HDZ-a. Dakle, to nije dobro. Dakle, institucije moraju biti protočne, mora biti jednaka prava, da li ste vi nalazite u Krapinsko-zagorskoj županiji ili Dubrovačko-neretvanskoj, moraju biti isti uvjeti za tržišno nadmetanje, dakle za ekonomsku utakmicu, moraju biti isti za političku utakmicu i onda vi živite u jednoj Hrvatskoj koja je normalna, koja ima apsolutno mjesta za sve. Dakle, ima mjesta, naravno, jedan dio građana je skloni više desnim političkim opcijama, jedan dio je više skloni lijevim političkim opcijama, jedan skloni je centru. Dakle, to sve čini Hrvatsku. Dakle, ja to uopće ne želim raditi nekakve tenzije. Znači, ključno je ono što je u programu SDP-a. Ja želim zapravo ovdje pričati o programu SDP-a. Znači, je jedan, borba protiv korupcije. Dva, pun novčanik sa izmjenama poreza na dobit, sa potencijalnim porezom na ekstra profit, na one koje su zaradili u inflaciji. Poticajalna stanogradnja, besplatni vrtići za sve, drugačija zdravstvena politika sa zlatnim standardom. Dakle, o tim politikama ja želim pričati. Jer ovo što sad se mi nešto hvalimo ili se ne hvalimo, mi smo izgradili mostove, mi smo izgradili ili ćuprije, mi smo izgradili ceste, autoceste, željeznicu. Znači, moramo biti jasni, a to mislim da gospodin Radić najviše zna, pratim njegove ekonomske istupe, da mi dobivamo skoro 7% BDP-a trenutno kao dotaciju iz Europske unije. I naravno da je taj novac ciljano, ponavljam ciljano, usmjeren na infrastrukturu. Samo je pitanje da li se kod tih natječaja krade ili ne krade, da li smo brzi ili spori i kako odradimo neki posao. Sa druge strane, također jedan strukturni problem hrvatske ekonomije, znači koji dolazi sve više do izražaja, naravno da je osobna potrošnja najveći dio brutodruštvenog proizvoda, ali vi morate znati da vam skoro 6 milijardi eura dolazi od ino doznaka naših radnika koji direktno dolaze u osobnu potrošnju. I da se postavimo ključno pitanje, kako i na koji način će političke stranke svojim djelovanjem riješiti te strukturne probleme hrvatske ekonomije? O tome ja želim pričati. Dobro, ko je sad u toj vašoj koaliciji? Ona se nešto osula. Koje su sad stranke u koaliciji? Dakle, mi imamo danas, kao što sam rekao, predsjedništvo u 6, gdje će predsjedništvo parafirati, dakle, koalicijski sporazum. Ostale su sve stranke osim ovih 3 stranaka koje su bile na početku u onom prosvjednom noti. Uh-huh. Osobno da vam iskreno kažem, da me neko krivo ne shvati, ja čak nisam ni očekivao da će sve stranke ostati u ovom našem političkom spektru. I znate iz kog razloga? Aj budemo iskreni i realni. Znači, to sam rekao i jučer, a nemamo se kaj skrivati. Kad vi razgovarate s koalicijskim partnerima, šta mislite, što je ljudima prvo na pameti? Mjesto na listi. Evo, čestitam, to je to. I to je to. I tu vam priča počinje, završava. Nakon toga ide fine tuning programa i tako dalje. To je njima bilo isto tako. S HNS-om pregovarali s nekim. Prvo mjesto na listi. I teško je bilo i na početku. Namjera je bila dobra. Ali teško je bilo na početku pretpostaviti da ćete vi moći
koliko ih je bilo, 9 sa PGS-om. Da ćete vi moći svih ne, znam, nisam, nego hoću da im podsjetiš, zaboravao sam koliko je uopće. Sad niko nije pa ja bio kažem, s njima, slikali ste se svi. Ne, ali to hoću reći. Ali meni je bilo, ja iskreno pričam, dakle, nema tu nešto, mi se ne slažemo s programom. Pa mi, brate, mi do programa nismo ni došli još. Ne slažemo se s mandatarom. Kojim mandatarom? Sad si rekao da je program gotovo. Dobro. Ne, program SDP je predstavljen. Ja sam rekao, oprosti Niko, već sam rekao, da mi do programa nismo ni došli. U razgovoru s koalicijskim partnerima, ne u SDP-u. Znači mi, okej, ljudi se nisu složili s tim listama, okej. Ali ono što je bitno i ključno, nismo se s nikim posvadili. Okej, smo se rastali. Gospodine Bosanac, hoćete vi onda potpisati tu točkastu koaliciju sa SDP-om? Pa dogovor je, evo, danas zadnji razgovori vode oko toga i dozvolite da ono nakon što se razgovori završe, da tada obavijestimo javnost. Znate da mi kao stranka baš držimo do te političke kulture, da ne bacamo bombe, bombice, ne šapućemo pojedinim novinarima, nego evo, kad se napravi deal, ajmo onda obavijestiti javnosti. Ja se nadam da će to danas biti sigurno do kraja dana. U ponedjeljak mi isto imamo naše vijeće koje će potvrditi onda sve liste. Kao što znate, mi ne idemo u punu koaliciju, a dogovor razgovaramo o 4 točkaste. Mi ćemo potvrditi i naše liste u ponedjeljak u drugih 6 izbornih jedinica u kojima izlazimo. Hajdaš, je li to gotova stvar? Za što? Za točkastu koaliciju s Možem. Ne znam. Znači u 6 sati na večer. Neću sudjelovati u tim pregovorima. Dobro. U sredini linija nismo u tim pregovorima. Da, nismo. Tako. Gospodine Mažar, je li vama Domovinski pokret prihvatljiv kao potencijalni koalicijski partner nakon izbora? Evo, ako prije dopustite, samo da se kratko referiram, odnosno odgovorim na ovo izlaganje kolege Dončića. Dakle, vrlo zanimljivo je kada spominje da će oni da se zalažu za besplatne vrtiće, a onda imate grad Varaždin gdje SDP ima apsolutnu vlast. Dakle, i gradonačelnika i cijelo gradsko vijeće, znate šta napravi? Podigne cijene vrtića. I to podigne od 50% do 96% za djecu sa poteškoćama u razvoju. Dakle, ja ne mogu vjerovati da oni toliko mogu obmanjivati hrvatsku javnost, a sve se vidi, sve se zna tamo u sredinama gdje oni imaju priliku, a naprave suprotno. I što je kolega Dončić rekao, trebamo se okrenuti budućnosti. Pa da, zato što prošlost, kada su oni imali priliku vladati Hrvatskom, je jako crna bila. I kolega Dončić je ovdje rekao, projekti gradi se, ne radi se, nije to bitno i tako dalje. Pa kada je kolega Dončić bio ministar prometa, u to vrijeme onda se nisu zalagali za izgradnju Pelješkog mosta, nego su na sjednici vlade donijeli odluku da se prestaje sa izgradnjom i zastupali Neumski koridor. Neumski koridor. Vezano za Dubrovnik su rekli ne treba autocesta jer šta će svaki kokošinjac. Što se tiče dakle Domovinskog pokreta, vi ste to čuli. Vi ste to čuli dakle i u medijima i sve Hrvatska demokratska zajednica je prije svega fokusirana na jak rezultat koji će prije svega građanima omogućiti političku stabilnost. Znači, svjesni smo trenutka u kojem se nalazimo kao Republika Hrvatska vezano za ratove koji se događaju u Europi, trenutno 2 rata. Svjesni smo situacije i na globalnoj, razini. Dakle, ključno je ne samo što će HDZ biti relativni pobjednik, jer to pokazuju i sve ankete, i sa Zoranom, i bez Zorana, i sa koalicijom i sve dalje. Dakle, to je nešto što je neupitno. Što se tiče Domovinskog pokreta, mi smo prije svega rekli dakle, da ćemo slagati većinu prije svega sa sadašnjim partnerima. I napisali ste statut, a vi ste zato što... Sa sadašnjim partnerima i vjerujemo da ćemo na tragu rezultata koje ćemo dobiti, dakle uz obnovljeno povjerenje naših građana, sastaviti vladajuću većinu prije svega sa sadašnjim partnerima. Evo, šta kažete na ovo? Dakle, vi ste govorili na početku, može sve, ali ne SDSS i Možemo, pa ste onda u jednom trenutku proširili tu listu na HDZ, na SDP, kad su mediji počeli govoriti da je vaš predsjednik zapravo rekao da bi mogli podržati i vladu Zorana Milanovića. Šta je sad onda tu točno i gledajte, s kim onda uopće možete? Možete to tako iz konteksta uzimati kako hoće. Evo, gospodin Nijel Raspić malo prije rekao da u nekoj slučaju ideološki mogao bi pričati sa SDP-om. Pa sad isto vi zaključite da je naslovnicu stavite na Nijel Raspić rekao da će ide sa SDP-om. Znači tu se sad hvataju najluđe konstrukcije rečenice. Naš predsjednik je rekao da bi mogao podržati SDP kada bi prihvatili naše programe. Da. Pa evo, ja ću ponoviti to, da. Okay. Evo, svi ovdje koji će prihvatiti naše programe i naše odrednice, svi koji će provoditi naš program i naše politike su dobrodošli. Ali jer vi mislite postoji mogućnost da tu neko od nas provodi naše politike. To su dijametralno suprotne politike. Od antimigratske, demografskog sloma, od
Evo, hoćete deratificirati Istanbulsku konvenciju. Evo, pitanje za gospodu s ove strane. Evo, ja ću odgovoriti odmah da neće. Neće, jel' tako? Nije čovjek odgovorio. Čekaj, da nikom ne pitao. Vas znam da bi vi. Zato mi je mislim da ima dosta sličnosti s vama. Mene pitao. Vas nisam pitao, znam da vi. Ali evo, jesu me odgovorili, gospoda? Jesu. Znači, koalicija dogovorena. Čemu pričamo? Može svi sa svima. Da. Penava se možda nezgodno izrazio. Dakle, trebao je reći vjerojatno ovo što mi kažemo. Ako mi imamo svog kandidata, svoj program, ako će ga oni podržati, super. A ne podržat ćemo SDP ako će oni podržati naše kandidata. Nema se šta podržavati politike, SDP. Provoditi naše politike. To je znači vrlo jasno rečeno. Ja to ponavljam. A gledajte, politike se mijenjaju. Recimo, ja jutros vidim objavu Zorana Milanovića koja prepisuje de facto ono što Most mjesecima govori o migrantima. Mjesecima. Nama su se rugali, pa Peternelli je rekao da nema vojska šta tražiti na granici i Ćipe, rugali se Mostu. Penava najavio prije 4 mjeseca referendum o migrantima ako Plenković ne zatvori granicu, odjednom su ušutili, niko ne spominje referendum. Ovi ljevi najavljivali referendum i vi o unošenju pobačaja u Ustav, pa onda ušutili se, popapala maca jezik. Most je jedini koji je dokazao da ima snagu kad nešto najavi, pa i u nemogućim uvjetima, da ima snagu i hrabro sići na ulicu i skupiti potpise. Dakle, ono što govorimo, tu stojimo. A mi smo sretni što neki nadolaze na naše politike. Od odnosa prema Hrvatima u Bosni i Hercegovini, pa sad evo do jutros odnosa prema migrantima, koja je de facto, koji iz programa Mosta ovo što je Milanović? Ne znam je li iscurio. Možda ste mu poslali vi. Je li se i vaša premijerska kandidatkinja kao i Ivan Penava krivo izrazila kad je rekla na jednoj televiziji da je glavni cilj srušiti HDZ s vlasti i ako bude takva situacija da SDP bude slagao vladu u kojoj će trebati pomoć Domovinskog pokreta, da bi u toj situaciji ona mogla iz Sabora podržati tu manjinsku vladu. Je se i ona krivo izrazila ili je to stvarno možete svi sa svima? Sandra Benčić se vrlo jasno izrazila. Imate niz njenih izjava gdje vrlo jasno kaže da nema tog scenarija da gdje će možemo podržati bilo kakvu vladu u kojoj je desnica. Vidite kako se slažemo onda mogu, potpuno. Evo, ali pazite sad ovo, koliko ja čujem, desnica kaže evo, ako bi mi podržali vaš program, onda bi išli vi s nama u koaliciju. Pa to je potpuno ali jasno mi da ćemo vi vam naše reći politike drugačije. Ne možete mi ćemo vam reći drugačije. To je to. Čak kada bi Domovinski pokret i podržao naše politike, mi s vama ne bi išli. Jer znamo da bi nas prevarili radite sa figom znate u džepu. Niste vi ti koji odlučuje. Vi morate nazvati broj tamo kod Aleksa Soroša, pa neko on kaže s kim možete ići. Mislim, molim vas. Znači, mi smo vrlo jasni. Kažem, prije godinu dana smo rekli smjer. Ovi su centra, bar svoji, ali niste svoji. Kolega ali Radić, propala im je franšiza i u Španjolskoj. A i u Europi zelena ljevica ne stoji baš najbolje. Umjesto da ovako muljaju i petljaju, niko od njih nema hrabrosti reći kao što imamo mi. Da nema to čak i ako vaš program... Šta ste vi rekli? Ako je vaš program neko preuzme. Dakle, od centra prema ljevo nema toga rasprava. Nemate program. Izašli ste sa 15 rečenica među kojima je smiješne. Vaš program je kažnjavat ćemo obijesne vozače. Evo, to je jedan od 15 rečenica. 13. Niste prebrali, niste pročitali. 13 hrabri rečenica. 13. Dobro, ako maknem ovu da ćete kažnjavati obijesne vozače, što bi već trebalo po zakonu, ostalo vam je 12 hrabrih rečenica. Mislite da to nije dobar hrabri potez? Ne, mislim da ste Most već trebali. Most se protivi takvom. Most ne bi kažnjavao obijesne vozače. Mi se zalažemo da vozači... Most ne bi kladionice micao iz javnog prostora. Apsolutno bi. Apsolutno. Zabranili oglašavanje. Pa pročitajte ovaj program. Objavljen je ovaj. Ok, drago mi je da ste... Gospodo, približavamo se kraju, pa ću vam sad dati priliku zadnju minutu. Imate li vi ikakav program ili je Milanović zapravo samo vaš program? Jedna stvar najbitnija koju ćete provesti ako osvojite vlast. Pa rekao sam, nemojte se ljutiti, rekao sam prije 10 minuta da smo program donijeli. Dobro. Na zadnjem glavnom odboru. I koja je najvažnija stvar? Jedna? Nabrojao sam i sad 5. A recite mi najvažniju stvar. Možete ih rangirati kako god želite. Besplatni vrtići, didaskalije da samo kažem, na račun države, to sam zaboravio reći, na račun lokalne uprave i samouprave. Stanogradnja, drugačija raspodjela poreza na dobit. Uh-huh. 750 eura prosječna mirovina do kraja mandata sa trajnim dodatkom i sa promjenom formule. Onda broj sam ih 4. Program ima, ne da se hvalim, jer malo će ljudi čitati program cijeli. Ja uvijek zahvaljujem onima koji pročitaju, koji imaju komentare. Program ima 100-tinjak stranica, obuhvaćeno je sve.
Dobro, HDZ idući tjedan predstavljate, koliko sam čuo, program. Možete li mi ono najvažniju stvar iz toga navesti? Ono što smo mogli čuti i vidjeti, prije svega usmjereni smo na povećanje, dakle, primanja naših građana. Konkretno da prosječna neto plaća bude 1600 eura, minimalna 1250, povećanje mirovina 25%, svako dijete da ide, da ima vrtiće. Zatim kreditni rejting A razina povijesno najveća, 80% prosjeka, dakle, razvijenosti Hrvatske na razini Europske unije. I ono što je ključno i bitno, dakle, stabilnost, sigurnost. Mi smo pokazali u ovome mandatu da smo ostvarili više nego što je bilo obećano na početku. Vidim da se kolega Bosanac smije, a nešto je govorio o devastaciji, pa evo, pozivam ga da poslije ove emisije izađemo na ulicu, pitamo građane kako su zadovoljni sa Jakuševcem, sa smećem, sa prometnim gužvama, sa prirezima, odnosno najvećim porezima, gdje Zagrepčanima jedinima nije porasla plaća nakon ove mjere Vlade Republike Hrvatske. I zaključno, evo, mogli smo, dakle, ovdje vidjeti kako bi izgledalo kad bi vlast bila u rukama njih. Dobro, evo, gospodine Bosanac, jedna najbitnija stvar tih vaših 13. Samo moram reći, ovo je stvarno bombončić, ova spika koju HDZ prodaje, kako u Zagrebu je to spika, porez, idite među ljude, šta se opljačko ljude. Ljudi? Pogledajte sad šta se desilo samo dva mjeseca u gradovima kojima vlada HDZ. Šta su njihovi gradonačelnici bili prisiljeni napraviti? Povećati komunalne usluge, Zapršić, poskupljenje vode, poskupljenje smeća, drugi gradovi. Dakle, sad će više ljudima otet novaca nego što su im dali kroz tu takozvanu poreznu reformu. Vratimo se na poreze, nisu povećani, ali vratimo se na jednu glavnu stvar. Moram reći dvije stvari. Ono što sigurno, mislim, građani vide i prepoznaju, nakon tri godine vlade u Zagrebu, nula korupcijskih afera. Nula, zero, kolega Mažar, zero. I to je nešto što smo pokazali ne samo kroz razno antikoruptivna tijela, nego vladanjem. Znači, onim kako se upravlja. I to je nešto što je garancija koju nudimo ovoj zemlji. A druga stvar, možemo očekivati veliki zamah u poljoprivredi, pogotovo prema OPG-ovima, kroz javnu nabavu, koja će naši poljoprivrednici će početi financirati javne i hraniti javne ustanove. Više neće veliki igrači, kolega Radić, uletati na naše tržište. I treća stvar, isto tako, vrlo brzo i vrlo hitno ćemo uvesti da je gotovo maca papala devastaciju obale i nezakonitu gradnju. I to ćete vidjeti kako će taj potez, hrabar potez, vrlo brzo stupiti na snagu. Ovo je kratko, ima toga još, ali naravno, tražili ste jedan. Gospodin Raspudić, evo. Znam da živimo u vrijeme kad ljudi malo čitaju kad hoće u tri riječi, u pola naslova sve, ali evo ukratko samo par točaka. Dakle, odmah po dolasku na vlast, žurne personalne promjene i promjena zakonskog okvira koji se tiče rada DORH-a i USKOK-a prije svega i jedan radikalan i brz obračun sa kriminalnom i koruptivnom hobotnicom. Drugo, promjene izbornog zakona i drugih zakona koji se tiču na mogućnost participacije građana u procesima demokratskog odlučivanja, dakle i od referenduma do mogućnosti e-peticija. Treća stvar, čitav set demografskih mjera od jedinstvenog dječjeg doplatka, rješavanja stambenog pitanja mladih obitelji, uključivanje u tržište rada majki djelomično ili potpuno. Zatim, što se tiče sigurnosti, hitno vojska na granicu, nulta stopa tolerancije na ilegalne migracije, razmatranje istinskih potreba tržišta rada, kada govorim o uvozu radne snage, a ne da se za nečije firme poput Sinčića, državnih tajnika u MUP-u, dovlače Nepalci, potplaćeni ljudi bez radnih prava, a onda zbog obaranja cijene rada da Hrvati odlaze van. Dakle, rješavanje problema demografije vezano uz problem kako ilegalnih, tako i ovih legalnih migracija koje treba dovesti u red. Što se tiče vanjske politike, inzistiramo beskompromisno na tome da se obrani pravo veta i jednoglasnog odlučivanja u Europskoj uniji. Dakle, nećemo pristati da se Hrvatska opet nalazi u situaciji u kojoj je bila u prošlosti da drugi bez njenog glasa odlučuju o nama. Beskompromisna potpora Hrvatima u BiH, da pače blokiranje svih procesa koje možemo unutar Europske unije i NATO-a dok se ne promijeni izborni zakon u Bosni i Hercegovini koji će Hrvatima jamčiti ravnopravnost i da mogu sami izabrati svoje političke predstavnike. I na koncu čitav set koji se odnosi na digitalno doba u kojem živimo, regulacija umjetne inteligencije, što je važno i za gospodarstvo i za život. Evo, gospodine Radić. Kad kažeš jednu stvar, to je prvo, ne može se reći jedna stvar. To je kao da pitate da li mi više odgovara da mi kuca srce, radi mozak ili ide krvotok. Znači, ne može, znači, nama je centralni problem će biti zaustavljanje demografskog sloma. Demografski slom se mora zaustaviti, a to onda proteže se kroz jako puno pitanja. Gospodarstvo, poljoprivreda, odlazak mladih, stanogradnja, poticanje
vrađanja. Tako da to sve u tome, ali samo kad sad svi imamo mi tu set lijepih želja. Ja pozivam građane samo da razmisle ko to može provesti i ko to ne može provesti. Koji su to ljudi koji imaju neka znanja i iskustva u provođenju nečega, a koji su to ljudi koji imaju lijepi set želja o tome kako treba napraviti. Tako da mislim, nije bitno, bitno je što se priča, ali bitno je ko priča. Evo, hvala svima, hvala našim gledateljima što su izdržali i gledali nas. Do neke druge prilike, doviđenja.